Dakle, Hrvatski suverenisti danas predaju potpise za moju kandidaturu za gradonačelnika grada Šibenika, a također predajemo i naravno i listu za gradsko vijeće grada Šibenika i listu za županijsku skupštinu Šibensko-kninske županije. Evo, s jednom, ja ću reći, velikom lakoćom smo uspjeli skupiti preko 1000 potpisa i kako ja znam, evo, mislim ja sam prvi kandidat koji je to napravio, odnosno kao i prije 4 godine i ovaj put Hrvatski suverenisti sa partnerima su prvi. A da, nećemo ruku udrati non stop.